Ostajemo na Trgu Svetog Marka, ali selimo se u Hrvatski sabor gdje nas očekuje zastupnik Socijaldemokratske partije Peđa Grbin. Dobrodošli u N1 studio uživo. Evo, prvo pitanje je za vas, da krenemo od povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Premijer je u petak zatražio izuzeće predsjednice Nataše Novaković, no nije jasno tko o tome može odlučiti. Vi ste predložili da o tome odluči saborski odbor za izbor i imenovanja. Očekujete li da ćete dobiti podršku većine da se to i provede? S obzirom na informaciju koju sam od kolega iz vladajuće većine dobio prije 15 minuta, ne očekujem. Naime, ja sam zatražio dopunu dnevnog reda sutrašnje sjednice odbora za Ustav, ali evo, kolege iz vladajuće većine su me obavijestile da je nakon mojeg prijedloga dopune dnevnog reda sjednica naprosto odgođena. To znači da kao što je predsjednik vlade prošlog tjedna izveo pravni manevar kako bi odgodio odlučivanje o svojem sukobu interesa, tako je vladajuća većina sada, kada se našla u prilici omogućiti da se postupak protiv premijera nastavi, odlučila pribjeći jedinom što znaju, a to je odgađanje, otezanje i odugovlačenje. Zanimljiva, dakle, informacija. Odgođena je sjednica Odbora za Ustav i Poslovnik i politički sustav. No koliko mogu ovo odgađati? Kako uopće tumačite ove, kako ste ih sami nazvali, manevre? Najprije premijerov zahtjev za izuzećem Nataše Novaković uz obrazloženje da je radila u Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Sad evo i ovu odgodu sutrašnje sjednice odbora. Oni misle da mogu odgađati dovijeka, ali to nije tako. Naime, mi iz SDP-a, čim smo saznali za odgodu, dogovorili smo se da ćemo iskoristiti našu poslovničku mogućnost i da ćemo već danas Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav uputiti zahtjev, ovaj put sa potpisima članova odbora, na temelju kojeg će se sjednica morati dogoditi u sljedećih 8 dana. Dakle, mi iz opozicije nemamo namjeru dopustiti niti HDZ-u, a pogotovo ne gospodinu Plenkoviću da dovijeka odugovlači sa ovim postupkom, jer istina se mora saznati. Dakle, mi uopće ne ulazimo u to da li postoje razlozi za izuzeće gospođe Novaković, iako osobno moram reći da su navodi predsjednika vlade naprosto rečeno smiješni, ali mi moramo omogućiti da se o tom izuzeću odluči, naprosto zato što ovaj pravni manevar gospodina Plenkovića je usmjeren ne otkrivanju istine, ne otkrivanju toga što se stvarno dogodilo u Agrokoru, nego jednostavno tome što on želi odgoditi odlučivanje sjednice odbora. Dakle, povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Dakle, premijer Plenković je vjerovatno pretpostavio na temelju svega onoga što je radio da će biti utvrđeno da je u sukobu interesa i nema se šta drugo reći, uplašio se. Dakle, evo, kao što ste rekli, odgođena je sjednica Odbora za Ustav, politički sustav i poslovnik koja je trebala biti održana sutra, a na kojoj ste tražili zapravo da se odluči da Odbor za izbor i imenovanja odluči o izuzeću Nataše Novaković. Koji je sad treći mogući scenarij? Postoji li neko drugo tijelo koje može odlučiti o njezinom izuzeću? Dakle, ponovit ću još jednom. Ako pročitate zakone, ako pročitate Zakon o sukobu interesa, Zakon o općem upravnom postupku ili Poslovnik Hrvatskog sabora, onda je prilično jasno da je tijelo koje treba odlučiti Odbor za izbor i imenovanja. Međutim, oni to sami neće učiniti, odugovlači se, a na nama je da kao opozicija osiguramo da se odluka donese što prije. Ako HDZ nije suglasan sa našim prijedlogom, ako oni smatraju da smo mi pogriješili, ako oni smatraju da o izuzeću treba odlučiti netko drugi, onda je na njima da na sjednici Odbora za Ustav, kada se o tome bude raspravljalo, dođu sa prijedlogom. Ne mogu se više izvlačiti sa time, neka odluči neko drugi. Ne. Mi smo izabrani u Hrvatski sabor, mi smo saborski zastupnici, još više, mi smo članovi Odbora za Ustav i na nama je itekakva odgovornost da u ovakvim situacijama iskoristimo naše poslovničke mogućnosti, odnosno ovlasti, odnosno naše zadaće i donesemo odluku. Dakle, mi kao Odbor za Ustav imamo itekakvu obvezu u ovoj situaciji odlučiti i spriječiti ovo odugovlačenje. Dakle, moram ponoviti. Ovdje se radi o postupku radi sukoba interesa predsjednika vlade Republike Hrvatske. Predsjednika vlade Republike Hrvatske. Nisam siguran da se takav postupak do sada vodio. Predsjednik vlade Republike Hrvatske optužen je
kolega Hajdaš Dončić i ja smo pokrenuli taj postupak našom prijavom prije nešto više od godinu dana, da se našao u sukobu interesa zbog skupine Borg. Nakon toga je povjerenstvo utvrdilo da ono što smo naveli i što su navodili oni koji su se nakon nas uključili u ovaj postupak, ima određene argumente, ima određene temelje i otvorilo je postupak protiv predsjednika vlade. I što predsjednik vlade čini? Niti 24 sata prije sjednice izvodi pravni manevar kako bi spriječio da se o njemu odluči. Mi to dopustiti nećemo. Je li ovo, prema vašem mišljenju, pokazatelj političkog pritiska na rad povjerenstva s obzirom na to da se najavljuju izmjene zakona? Apsolutno da, oko toga nema nikakve dvojbe. Dakle, s jedne strane vidimo odugovlačenje i bijeg od odgovornosti, s druge strane vidimo čitav niz manevara akcija vladajuće većine utjelovljene prije svega u Plenkoviću osobno, ali isto tako i ministru Kuščeviću, koja pokušava eutanizirati povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa i spriječiti ga u njegovom radu. Pa sjetite se samo koga su stavili na čelo radne skupine za izradu zakona, notornu gospođu Rimac. Kada smo to objavili, kada smo javnost upoznali sa tom činjenicom, ona je naravno morala biti maknuta. A što sada rade? Ne žele donositi novi zakon, opstruiraju sve postupke koji su u tijeku i u stvari Hrvatsku guraju u ralje korupcije. To je ono što nam HDZ donosi svaki put kada je na vlasti, to je ono što premijer Plenković i HDZ rade i sada. Toliko za sad o povjerenstvu, vidjet ćemo kako će se ova stvar razriješiti. Evo, svjedočimo velikim potresima u HDZ-u i Živom zidu nakon rezultata europskih izbora. S druge strane, u SDP-u nastupilo primirje s onom neočekivanim rezultatom, kako su mnogi rekli, kolateralni pobjednik je bio SDP. No činjenica je zapravo da taj rezultat od nešto manje od 19% i nije nešto za pohvaliti, nije nešto s čime možete ići u utrku na predsjedničke i parlamentarne izbore. Koliko će to primirje trajati? Odnosno, krenimo ovako. Očekujete li da glavni odbor ukine suspenziju vas i vaših troje kolega? Vidimo da sada postoje različita mišljenja o tome. Što se tiče rezultata SDP-a, SDP-u su neki prognozirali propast. Sjetit ćete se, upravo sam gostujući kod vas prije nekoliko mjeseci rekao da je SDP i ovakav SDP za sve političke stranke u Hrvatskoj Space Shuttle i da se nadam da ćemo na ovim izborima osvojiti više od 3 mandata. Te su moje izjave dočekane sa podsmjehom i sa mnogim kritikama, a te stranke koje su nas najviše napadale na kraju nisu prešle izborni prag. SDP postoji, SDP je jak. SDP nije jedna osoba, SDP nije samo klub zastupnika, SDP je čitav niz ljudi na terenu koji su prionuli svom poslu i pomogli na ovim izborima ostvarimo dobar rezultat. Da li je taj rezultat mogao biti bolji? Pa naravno da je mogao biti bolji i mi tome moramo težiti. Mi i dalje imamo određenih problema i nadam se da ćemo te probleme uspjeti riješiti. Ali mislim da unatoč tim problemima, svakodnevnom aktivnošću, pa i ovdje u Hrvatskom saboru, pokazujemo kako se bori za građane Republike Hrvatske i za njihove interese. To ćemo i nastaviti. A što se tiče odluka o suspenzijama, ja tu odluku nisam donio, ja ju ne mogu povući, iskreno rečeno to me previše ni ne zanima, svoj posao ću nastaviti obavljati i dalje kao što sam ga radio do sada, vjerujem dobro. Vjerojatno ste čuli za ovu ideju nekakvog kompromisa da se suspenzija skrati na 1 godinu, da vi s druge strane priznate da ste napravili pogrešku. Jeste li možda spremni na takav kompromis? Je li vam to netko ponudio? Ponovit ću još jednom. Odluku o suspenziji nisam donio ja, nego glavni odbor. Oni koji su je donijeli trebaju stati iza nje, obrazložiti zašto su je donijeli, pa ako smatraju da su pogriješili, neka ju i povuku. Dobro, evo, vidjet ćemo što će biti na sjednici glavnog odbora i hoće li se primirje u SDP-u održati. Pojavljuju se sad i različita mišljenja oko načina izbora predsjedničkog kandidata u SDP-u. Treba li ići na predizbore ili ne? Koje je vaše mišljenje? Dakle, SDP je pred izborima prije 10 godina napravio određeni iskorak i naš kandidat koji je bio na tim predizborima je u konačnici postao predsjednik Republike Hrvatske. Predizbori mogu, ali i ne moraju biti nužni u izboru kandidata. Ako imamo kandidata za predsjednika Republike, iza kojeg ne stoji samo SDP, nego iza kojeg stoji čitava građanska, liberalna, socijaldemokratska, lijeva, lijevocentristička, centristička Hrvatska, onda mislim da trebamo podržati takvog kandidata i trebamo osigurati ono što je u ovom trenutku najvažnije. A to je da se Kolindu Grabar-Kitarović makne sa Pantovčaka, jer u ovih gotovo 5 godina koliko se nalazi gore, naprosto nije opravdala povjerenje koje su joj građani povjerili. Gotovo 5 godina mandata Kolinde Grabar-Kitarović bila je katastrofa.
katastrofa, bila je sramota za Hrvatsku i na nama je da učinimo sve što možemo kao SDP, kao ljevica, kao lijevi centar u Hrvatskoj da to promijenimo. Ali imate li već takvog kandidata koji će ujediniti cijeli lijevi centar, lijevi liberalni centar? Mislim, Zoran Milanović još se nije izjasnio. Ja mislim da imamo. Ja mislim da je to upravo Zoran Milanović kojeg ste sad spomenuli. Naravno, pod uvjetom da on to hoće. Kad možemo znati? Mislim, da bi ga SDP podržao, on bi valjda morao i tražiti podršku SDP-a. Dakle, ovdje su paralelno dvije priče. To je pitanje koje morate postaviti njemu. Dakle, hoće li ga SDP podržati ili će na pred izborima ići tražiti drugog kandidata? To je pitanje koje morate postaviti Zoranu Milanoviću i ja se nadam da će on uskoro na njega odgovoriti. Spomenuli ste predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Kako komentirate da ona još uvijek oklijeva s objavom svoje kandidature? Govorilo se da će to učiniti nakon izbora za Europski parlament. Njezin zadnji odgovor je da će to učiniti jednog lijepog sunčanog dana. Evo, došli su i takvi dani. Ma izjave gospođe Grabar-Kitarović je teško i komentirati. Ponovit ću još jednom. Ona u ovih 4,5 godine nije napravila ništa. Sjećate se svih njenih predizbornih obećanja. Sjećate se toga da je najavljivala kako će preseliti svoj ured, pa onda umjesto da ga preseli, ona ga je seljakala. Najavljivala je što. Najavljivala je da će Hrvatska do danas postati Švicarska, a u stvari postali smo, nažalost, ponovno nakon Ive Sanadera, sada ponovno sa Plenkovićem, gnijezdo korupcije i sukoba interesa. Dakle, gospođa Grabar Kitarović nije napravila ništa od svojih obećanja, osim jednog. Maknula je Titovu bistu iz ureda. Ako smatra da je to dovoljno za novi mandat, mislim da se grubo vara. A što se tiče njenog kalkuliranja, pa ne iznenađuje me. Naprosto, ona je osoba koja tijekom cijelog ovog mandata nije bila u stanju donijeti jednu konkretnu odluku i onda ju provesti, pa tako nije ni ovu. Kako gledate na mogućnost predsjedničke kandidature Miroslava Škore? Pa s time se doista ne bih zamarao. Ne mislite da je on ozbiljan kandidat? Ne mislim da je on dobar kandidat, a da li je ozbiljan, to je već drugo pitanje, ali time se ne zamaram. Gospodin Miroslav Škoro ne dijeli vrijednosti koje ja dijelim, on je na potpuno drugom političkom spektru. Ljudi kojima se okružio, poput primjerice gospodina Bujanca, samo pokazuju koliko je to nekvalitetan kandidat koji u stvari ne propagira vrijednosti koje bi trebale biti vrijednosti Hrvatske u 21. stoljeću, tako da se njime baš ne nemam namjeru baviti. I za kraj, evo jedno pitanje, također je aktualno. Dakle, HDZ najavljuje promjenu datuma Dana državnosti da to ponovno bude 30. svibnja. Uletio je u taj prijedlog i Zlatko Hasanbegović sa zahtjevom da se ukine Dan antifašističke borbe 22. lipnja. Kako to komentirate? Dakle, HDZ želi Dan državnosti promijeniti sa dana kada obilježavamo odluku na temelju koje je Hrvatska dobila svoju samostalnost i preseliti ga naprosto na dan kada je HDZ preuzeo vlast. Ja nemam namjeru podržati prijedlog koji će slaviti trenutak kada su Franjo Tuđman i njegovi poslušnici preuzeli Hrvatsku i došli u priliku provesti privatizaciju, pretvorbu i osiromašiti ovu zemlju. Naprosto to što HDZ predlaže je bez veze, nema bolje riječi. To po meni uopće ne bi trebalo biti tema. Dakle, umjesto trenutka kada Hrvatska donosi odluke na temelju kojih ostvaruje svoju samostalnost, Dan državnosti oni žele prebaciti na trenutak kada je HDZ osvojio vlast. E pa ja taj dan nemam namjeru slaviti. A što se tiče Zlatka Hasanbegovića, gledajte, on je po svojem ponašanju notorni ustaša, samo nema hrabrosti to priznati. Ovo što je on rekao je u direktnom suprotnosti sa Ustavom Republike Hrvatske i to nećemo dozvoliti, prije svega mi u Saboru, a ako HDZ-ova većina popusti, samo zato da bi ga valjda privukli da ih on podržava, jer se sada očito lome i svađaju oko svake sitnice, siguran sam da Ustavni sud to neće dozvoliti. Gospodine Grbin, evo, hvala što ste odvojili vrijeme i uživo iz Sabora gostovali u N1 studiju uživo.